الله أكبر Da li se smanjio broj napada i koji su to, evo preciznija da budem, koji su to konkretni prijedlozi koje je Međureligijsko vijeće uputilo nadležnim organima u pravcu poboljšanja recimo zaštite tih vjerskih odnosa? Dakle, Međureligijsko vijeće Bosne i Hercegovine kao i naš odbor za međureligijsku suradnju može samo konstatirati činjenice da se je dogodio neki izgred u kojima je neka bogomolja, odnosno nečije svjetnje da su da su uništene ili evo na neki način da evo jeli, doživjeli određene oskrvnuće i tako dalje. To je ono što mi možemo napraviti. I sigurno da s naše strane ide jedna pismena osuda takvoga čina. Međutim, ovo pitanje odnosi se na nas, dakle, i mi smo uvijek to činili, evo, tu je naš predsjedavajući gospodin Kenan Orić, koji je i pismeno, a dakle i na našim sastancima smo redovito o tome razglabali. Međutim, više se to odnosi pitanje na organe javnog reda i mira, odnosno policiju, koliko oni doprinose tome da se takvi čini, odnosno takvi neki izgredi riješe, odnosno da se pronađu izgrednici, evo činjenica da su sve moguće bogomolje na području Zeničko-Dobojskog kantona, dakle sve i muslimanske, i katoličke, i pravoslavne, i židovske, dakle sve moguće bogomolje su doživjeli istu sudbinu. I to poslije rata, to je, evo i nedavno su imali događaj da je crkva Svetoga Ilije ovdje u Zenici provaljena, da je uništen jedan veoma, veoma vrijedni vitraž na prozoru i tako. Dakle, još uvijek se nije našao taj izrednik. Dakle, mi ono što s naše strane možemo učiniti, učinimo, ali policija je ta koja bi trebala takve stvari dovesti već u neki balans, odnosno riješiti ta pitanja, odnosno te probleme. Što se tiče sekularizma, globalizacije, ne znam kako god danas to nazivali, vjerujte mi da se ja toga ne bojim. Zašto? Zato što je u mom srcu vjera i religija jača od bilo koje drugog utjecaja. Dakle, onaj ko se uspije, ili kojega uspije neko društvo ili nekakav trend udaljiti od Boga, onda nije to religija, odnosno nije vjernik. Ja sam govorio ovdje, malo više sam bio kritičan prema vjernicima, dakle, nema tu vjernika. Ja se pitam, Isus je jednom rekao, odnosno jednom, dakle, rekao je, kada drugi put dođem, da li ću naći vjere. Što je to vjera, a što je to praksa? Koliko mi vjernika imamo? Mi imamo praktičara jako puno, koji dolaze na namaze, i dolaze na liturgiju, dolaze u crkve. Vjera je nešto sasvim drugo. Vjera je stav prema Bogu. A ovo je religija. Mi imamo jako puno religioznih ljudi, ali bojim se da imamo malo vjernika. Vjernik ne može niti jedan, ako je pravi iskreni vjernik, ne može dići ruku ni na koga. Niti jedan kamen, a kamoli na jednu bogomolju. Zato sam rekao, što je to vjernik, ko je to vjernik? Dakle, sekularizam i ne znam što drugo, sve ovo što dolazi i sa istoka i sa zapada, ne može poljuljati pravoga vjernika. Ali to je sad privatna stvar. Naravno, privatna stvar u smislu moja osobna. A mi koji kao vjerski službenici, odnosno mi koji govorimo o tome, trebamo biti prvo mi primjeri svega toga. Ako smo mi sekularizirani, ako smo dozvolili da nas društvo obmane i da postanemo manipulacija bilo koga, onda bojim se da će i ti naši takozvani vjernici vrlo brzo isto to učiniti. Dakle, za prave, iskrene, osvjedočene vjernike nema sigurno straha, a za one koji, eto, tako tu su, da nas ima što više, onda vidjet ćemo što će s njima biti, a na nama je sigurno odgovornost da im pomognemo ako se obrati za pomoć. Sekularizam jeste problem, znači ta odvojenost vjere od države, međutim, mislim da barem mi na ovim prostorima, znači gdje imamo ne samo formalnu, nego zaista jednu pravu i istinsku demokratiju, evo i Dona Ante i Bojan sigurno mogu potvrditi, Baška je bilo prije 20 godina raditi ovaj posao koji mi radimo, a nešto sasvim drugo je ovo što mi radimo danas. Nekada je bilo nezamislivo zamisliti da tako kažem, vidjeti jednog sveštenika, jednog sveštenika opet, jednog imama, evo na ovim mjestima, znači na kojima se mi danas nalazimo. Ja sam mišljenja da smo izašli iz sekularne države prije nekih 20 godina, to je moje lično mišljenje.
ali ta sekularna država koja je živjela od 45. do 90. na pojedinim prostorima bivše države završila se tako kako se završila kod nas, nažalost najtragičnije, ali su ljudi u tom sekularnom društvu, toj sekularnoj državi, gdje je vjera bila ne samo odvojena, nego bila zanemarena od države, ipak opstala. I to vidimo sad po pravoslavnoj crkvi, po vjernicima, pravoslavnoj vjeroispovijesti, po islamskoj vjerskoj zajednici, jer imamo katoličkoj crkvi, da ima dosta vjernika koji su ostali u vjeri. I mislim da taj sekularizam ništa ne može promijeniti, kao što je Don Anto rekao, u duši pravog vjernika. Možemo promijeniti nešto u poretku države, ali mislim da će vjera ostati ta koja će biti, da kažem, zrno koje donosi stostruki rod za svakoga koji živi po njoj, bez obzira koje vjere bio i kojoj vjeroispovijesti pripadao. Jer vjera, znamo da je temelj svega, temelj života, i pravi vjernik nikada neće ostaviti ono što je vječno i čemu se nada u vječnosti za nešto zemaljsko što propagira sekularna država.